Ja sam Maks Dimov, glavni tajnik Hrvatskog Tekbol saveza i tu sam da vam danas objasnim šta je tekbol. Ja sam Bojan Mijatović, vodim međunarodnu suradnju sportskog društva Hašk Mladost iz Zagreba. Danas smo se ovdje našli na Europskom trgu kako bismo promovirali Erasmus Sport projekt EU Tech Games, u kojemu se nalazi 7 sportskih društava iz Europe. Cilj tog projekta je prvenstveno promocija tekbola u Hrvatskoj i na području grada Zagreba, ali također i sam projekt ima i dodatnih ciljeva, a to je između ostaloga uključenje mladih u sport, to je promicanje važnosti pravilne ishrane i primjerenog nutricionizma. Na današnji dan smo podijelili 300 letaka koji govore i o tome također, a usput je to i bila prilika da pozivamo mlade da se uključe u tekbol na području grada Zagreba. Tekbol je sport koji se igra na zakrivljenom stolu, koji je nastao u Mađarskoj, ove godine slavi 10 godina. Igraju se single, parovi i mix parovi, znači kao u tenisu. Pravila su malo različita ako se igra single ili parovi. U singlu se može vratiti lopta od jedan puta, dok se u parovima minimalno mora jedan puta dodati između partnera te onda prebaciti preko. Lopta s kojom se igra je posebna lopta za tekbol, veličina je petice kao u nogometu, ali je nešto mekša zbog čestih udaraca glavom i obrane koja se dolazi iz jakih udaraca sa solidne blizine. Što se tiče Hrvatskog tekbol saveza, mi smo 2024. godine postali članovi Hrvatskog olimpijskog odbora. Planovi Hrvatskog tekbol saveza je da se širimo, trenutno imamo 12 osnovanih klubova diljem Hrvatske, od Istre, Slavonije, skroz dole do Dubrovnika. Između ostalog imamo i druge međunarodne turnire. Prošle godine smo u Puli organizirali Europski tekbol kup koji je bio prenošen na Eurosportu i imali smo Adriatic Tekbol ligu, što imamo i ove godine, gdje smo suorganizatori sa Crnom Gorom i imamo 5 država bivše Jugoslavije u kojima se igra. Naša reprezentacija, muška i ženska, je išla na puno međunarodnih turnira, od Podgorice do Madrida i između ostalog svjetskog prvenstva i u Poljskoj i u Njemačkoj i zadnjem u Bangkoku na Tajlandu. Europska komisija potiče i podržava sve projekte koji promoviraju kako spolnu ravnopravnost, kako važnost i potrebu uključenja u sport, važnost bavljenja sportom za društvo i također sve kolike implikacije i važnosti koje proizlaze iz cijeloživotnog bavljenja sa tjelovježbom i sa sportom. Trenutno imamo školu tekbola za dječji uzrast, ali i za seniore. Nalazi se u Zagrebu, na Mladosti i Zagrebački Velesajam, nogometni centar Mala Šalata. Kogod se želi prijaviti, može nazvati na broj 098 283 9579 ili se javiti preko našeg Instagrama koji se zove Tekbol Croatia. Treninzi će se odvijati na prostoru Sportskog parka Mladost i Zagrebačkog Velesajma. Ciljana skupina su prvenstveno tinejdžeri, a kroz projekt je zamišljeno da će mladi imati priliku na 2 natjecanja, na 2 turnira, ogledati se nakon što završe razdoblje treniranja. Inače, sam projekt na području Hrvatske koordinira sportsko društvo Hašk Mladost, koje ove godine slavi 121 godinu od svog osnivanja i imamo preko 30 sportskih klubova u našem sastavu. Htio bi se posebno ovim putem zahvaliti Mladosti koja nas je uključila u ovaj veliki i vrlo važan projekt. I nadamo se da ćemo, zahvaljujući njima, postići još dodatno puno više dobrih rezultata i povećati svoju bazu natjecatelja.